intencija svi za nju razumiti. Iman malu kako i cvit, lipo je je vidjeti. Osnovat ćemo dnevni boravak za starije osobe Pićan. Općina će financirati stručno vodstvo, prijevoz i pronaći lokaciju. Isto tako, u ovom mandatu općina će započeti proces, odnosno projekt izgradnje doma za starije i nemoćne. Idu u vrtić ili ih doma čuva nona. Izgradit ćemo sustav kanalizacijske mreže i odvodnje na lokaciji Most Pićan, Zajci, Floričići. Moramo mislit na mlade. Oni su naša snaga i budućnost. Povećat ćemo učeničke stipendije na 300 kuna i studentske stipendije na 1000 kuna. Organizirat ćemo školu plivanja za učenike osnovne škole tijekom ljetnih mjeseci. Moramo proširiti groblje i napraviti jedan javni parking u Pićnu za svi. Javnu rasvjetu, ceste i vodovod moraju imati svi. Bitan je i Tupljak. Moramo očuvat našu kulturnu baštinu i povijest. Povećat ćemo socijalne naknade najugroženijima. Financirat ćemo tim 2 hitne medicinske pomoći tokom cijele godine i kupiti respiratore za oboljele od koronavirusa za opću bolnicu Pula. Poticat ćemo naše poljoprivrednike, a još više ekološku poljoprivredu. Vrtiće i osnovne škole uvest ćemo edukativne radionice o civilnoj zaštiti i kupiti vatrogasna vozila i opremu za DVD Pićan. Pićanke i Pićanci, 16.5. imate priliku za nove ljude, novu politiku i nove promjene. Svako selo na Pićanštini je bitno.